Draga braće i sestre, već sam spomenuo da ovo sveto slavlje objedinjuje u sebi tri naslova. Nova godina građanska, a onda liturgijski Bogomateričko Marino, Sveta Marija Bogorodica, tako se zove svetovina, i onda treća razina, svjetski dan mira. Želio bih s vama kratko svaku od ovih razina pokušati usvojiti u svoje vjerničko srce. Prvo, to će vas vama ugodilo. Ja vjerujem da sva Boga sve će čestitati na ovu godinu. E, to i jest problem. Sve me nekako počne pri srcu zemsti kad jedni drugima pripovjedamo i to na svim razinama. Sretna nova godina, puno zdravlja, puno svega, ne znamo sve mi nabrojiti. Kažem da me malo sa sebe, jer uvijek se pitam, a gdje nam je pokriće tim željama? Kad želiš drugima zdravlje, pa puno toga drugoga, na temelju čega ti to želiš? Ako je to uprazno i ponešto na pamet, onda je to čestitka slava. Želio bih vam čestitati novu godinu, ali s pokrićem, baš onim riječima koje ste čuli u današnjem prvom čitanju, kako su to činili svećenici u Starom Zavjetu na početku židovske nove godine, gdje ta čestitka ima, molim vas, Boga za pokriće. Čestitam vam novu godinu riječima. Neka vas blagoslovi Gospodin i neka vas čuva. Neka vas Gospodin licem svojim obasja, milosti neka vam bude. Neka pogled svoj Gospodin svrni na vas i mir vam udijeli. Sretna vam u Gospodinu nova godina. Najljepše tako. Slavimo svetkovinu Svete Marije Bogorodice. Kratak, a koliko sadržajno zbit, ulomak iz poslanice svetoga Pavla Galačana. Pavel jednostavno tumači Galačanima, braćo, dogodila se punina vremena. Što vam je to punina vremena? Punina vremena je onda kad se Bog angažirao u svojoj božanskoj punini. I što nam se dogodilo? Odasla Bog sina svoga od žene i rođena. Zašto? Da mi budemo izvučeni ispod jarma zakonskoga, nego da primimo posinstvo. Da mi postanemo sinovi i kćeri Božje. I još k tome, u srca naša Bog posla duha sina svoga da mu možemo uvijek klicati Aba, Oče. To nam se dogodilo. Vjeruješ li ti to? To znači da nije da Isus druga božanska osoba napravila neki izlet iz svoga nebeskog stanja u naše zemaljstvo, pa je to nešto onako, ima značenje i nema značenja. To ima svoje značenje, najdublje što može, jer je to Božji zahvat u njegovo stvorenje, u nas ljude. Zašto taj Božji zahvat? Zato što smo pod zakonom grijeha i Bog ne želi da mi ostanemo u tom stanju gdje nam zakon kroji sudbinu zbog grijeha, zbog zla i zločina, nego nama, našu sudbinu, Bog želi da kroji sinovstvo sina njegovog odvijeka koji je postao čovjekom od Marije Djevice. I mi u tom sinu, u sinovstvu Isusu, postajemo baštinici, kaže Sveti Pavao. Mi imamo pravo na onu baštinu koju
baštini Sin Boži. To je vječnost Božja. To je zajedničko naše puno u Božjem životu. Jeste li radosni, moji vaši braći? Jer ukoliko biste povezivali samo neke niti naše ljudske, pa govorili o sebi onoliko je onako kako vi možete i znate, bilo bi premalo. Ne bi bilo u skladu s onim što Bog o nama misli i što je On za nas ostvario. Ostvario Bog u Isu Hristu. Zato vam i na početku nove godine jedne. Isus Hrist ostaje stožer, čvrsti oko kojega se može, a reći ću i treba graditi osobni, naš obiteljski, ali onda i narodni život. Maknemo li to dijelo Božje, Isusa Hrista, pitam vas što nam ostaje. Mi ne znamo tko smo mi, ili bolje, znamo da smo mi bića nemoćna s obzirom na život. Da smo bića ranjena, da smo bića prolazna, da smo bića smrtna. E, ali nemojmo se tako lako odreći. One visine, one dubine, one snage, snage one ljubavi koja ima moć da vrijedi za vječnost u Isusu Hristu. Nemojmo se odreći, nego to i tom dijelu Božem iskazujemo svakodnevno ove godine svoju pozornost. I kao što rekao, oko njega, oko tog Božjeg dijela i s tim Božjim dijelom, gradimo svoju osobnu i obiteljsku svakodnevicu. Biće nam lijepo, bit će blagoslovene. Mogli bismo još puno toga reći. Ovo je temeljno i ovo je zapravo toliko završeno da sve drugo što bismo govorili, da, pripada tome, ali dodatak. Želio bih još samo pripomenuti kako je u tom dijelu, u tom naumu Božjem, veliku ulogu odigrala Isusova majka. Žena jedna, od žene bi rođena. Bog se nije odrekao djelovati za nas ljude, za naše spasenje, za naše najveće dobro, nekim drugačijim putem, nego putem jedne žene i jedne obitelji. Koliko je Bog time izrekao što On misli o ženi? Da žena može poslužiti velikom, najvećem Božjem dijelu spasenja, to je izazov osobito za onu kulturu onoga doba prije 2000 godina, ali i danas. Mi puno pripovijedamo o pravima ljudskim, o pravima žena, o obrani tih prava, ali opet ću zapitati vas od svojih nastava. Kad mi idemo misliti i o ženi i o muškarcu, o braku i o obitelji, s polazišta Božić, onda vam najbolje i najviše mislimo jedni o drugima. Onda s tih polazišta jedni druge i najbolje poštujemo. Postoje zakoni i Istanbulska konvencija, ništa vam ne znam kako to, koji to sve zakoni koje je smislio čovjek. Ako se u skladu s Božim zakonom, poštujemo ga. Ali nemojmo dopustiti da nas neki zakoni ljudski zavedu ili možda prevare, pa da mi prepustimo se baš tim zakonima i njihovoj moći koja je počesto slava. Pa na koncu ostanemo poniženi po njima, umjesto da se držimo Božijeg zakona i po njemu živimo svijest veličine koju nam je dodijelio Bog, a ne zakon ljudski ili nešto drugo. U današnjem evanđelju čujemo Mariju koja je kraj Isusovih jaslica. Dolaze pastiri, jednostavni ljudi. U jednostavno srce ljudsko, jedino u jednostavno ljudsko srce može stati istina Božja o nama.
jednostavno srce je osjetljivo, ne samo za nešto ljudsko, nego za Božje. Ono srce koje je puno, napuhano, bahatošću i ko znači na ljudima, to srce ne osjeća ni ljudski dobro, a kamoli božanski. Ajmo poželiti danas biti srca pastira, bijući nad svojim životom i nad životima drugih oko nas, a osobito bijući pred Gospodinom koji je za nas postao čovjek. Ja govorim o pastirskom srcu, ali zapravo danas u Evanđelju čuli ste kako evanđelist Luka naglašava Marijino žensko majčinsko srce i zaključuje da je ona, Marija, u sebi pohranjivala sve ove događaje i prebirala ih u svom srcu. Pohraniti koji događaj? Osobu Isusa Hrista. Pohraniti njega u svoje srce i prebirati u sebi predmjeti s njime, to vam je posao ne samo za ovdje, nego rekao bi za vječnost. Jer kad prebiramo po njemu o Isu Hristu, mi zapravo prebiramo, razmišljamo o tome tko smo mi u njemu i po njemu. To je posao dragocjeno. Kad bismo unijeli više toga u svoje osobne živote i tako srce u javni život, koliko bi možda manje bilo onih osjećaja negativnih jednih prema drugima, koje svjedočimo i u politici, i u obitelji, na drugim razinama javnog i privatnog života. Srce puno blizine Božje, koje prebire o Božjim istinama, to srce nije onda bolesno, nego izliječeno. Srce svijetlo, koje osjeća dobro. Daj nam, Gospodine, već danas, ali i cijele ove godine, takvo plemenito srce, pastirsko, Marijino, naše srce. Spomenuo sam, treći naslov danas je dan mira, ili svjetski dan mira, koji je uveo Papa Pavao VI prije 52 godine. Prigodom toga svjetskog dana mira nove godine pape su redovito nam slale svoju poruku. Tako i ove godine Papa Franjo poslao poruku pod naslovom Dobra politika je u službi mira. Samim naslovom ovim rekao je Papa ima i lošu politiku, a on se, ona ne može stvoriti mir. Dobra politika ruši. Koja je to dobra politika? U pojedinosti nećemo ići večeras, ali samo jednostavno rečeno. Dobra politika je ona kad se političari ne bave samima sobom i svojim probicima, nego služe općem dobru građana. A onda Papa se usuđuje zajedno s Papom Benediktom, koji je prije nekoliko godina zastupao tu istu misao, da kad političar nastupa s ljubavi u politici, pa djeluje iz ljubavi prema drugim ljudima, onda vam to njegovo djelovanje ne može smetati nikoga, ni poziciju, ni opoziciju, ni ne za koga drugoga. Ali kad netko djeluje sa sebičnim naslovom u politici, onda vam ta politika ranjava, boli, stvara mrak, nemir, pa ne biće. To znači, politika je po misli crkve katoličke plemenito djelovanje. Ali kad ona u istinu jest ono što joj pripada, a ne ono što se neko prisvoji, koji se utopi u politički život. Drago mi je da je Papa spomenuo u svojoj poruci i poroke politike. Ima i porok. A onda Papa spominje kako ti poroci politike ili političara
mogu osobito biti štetni za mlade ljude, a to je osobito aktualno kod nas u ovoj situaciji gdje mladi ljudi, ja vjerujem da dobro promišljaju, da ne donose odluke ne promišljaju ili čak ne odluke, nego da dobro promišljaju i nije mali broj njih koji odlaze u inozemstvo. Poslušajte kako Papa, s obzirom na mlade, promišlja, pa u svoj Bogu za nas. Ovako on piše u petom broju svoje poruke. Kad vršenje političke vlasti ima isključivo za cilj zaštitu interesa nekolicine privilegiranih pojedinaca, budućnost tada biva ugrožena, a mladi mogu podleći napasti da izgube povjerenje, jer su osuđeni na to da ostanu na marginama društva bez mogućnosti da sudjeluju u izgradnji budućnosti. Kad se politika naprotiv pretvori, da navedemo konkretan primjer, u poticanje talenata kod mladih ljudi i zvanja koja traže da se ostvara, mir se živi u njihovim srcima i zrcali na njihovim licima. Tada ona ulijevaju snažnu sigurnost koja poručuje vjerujem ti i vjerujem s tobom. U mogućnost da možemo zajedno raditi za opće dobro. Politika je u službi mira ako se dakle očituje u priznavanju darova i sposobnosti svakog pojedinca, a osobito mladih. Molimo za naše političare da ne kroje sudbinu ove naše napačene zemlje po nekim mjerilima, po nekim kriterijima svojih malih, kratkoročnih, kratkotrajnih interesa, nego da znaju djelovati iz tih nekih velikih poteza, dobrohodnosti, plemenitosti i ljubavi u služenju čovjeku za njegovo opće dobro u Hrvatskoj. Ali ne dajmo se brzo ogorčiti ako ima ovih poroka, kako kaže Papa od nas, nego radije tragajmo za onim što jest vrijedno, oko toga o tome razmišljajmo i oko toga se pokušavamo slagati, složiti u našim krugovima u kojima već jesmo i živimo i promicati upravo pozitivne energije, ne trošiti sebe, ne potrošiti sebe u ono od čega nema ništa. Završio bih naše današnje razmišljanje na prvi dan ove godine, papinim završetkom njegove poruke. On završava, naravno, gledajući veliki projekt mira, koji je zapravo Boži projekt. I tumači ovako na kraju. Mir je zapravo plod velikog i političkog projekta koji se temelji na međusobnoj odgovornosti i međuovisnosti ljudskih bića. To je također izazov s kojim se treba izdana udan hvatati u koštac. Mir je obraćanje srca i duše i lako je uočiti tri neraskidivo povezane dimenzije toga mira u čovjekovu srcu i mira u duši. Evo tih triju poveznica. Mir prvo sa samim sobom, odbacujući nepopustljivost, sržbu i nestrpljenje i, kao što je rekao sveti Franjo Saviški, biti malo blaži prema samima sebi kako bi pokazali malo blagosti prema drugima. Drugo, uzdakle mir sa samim sobom, postoji mir sa čitavim stvorenim svijetom, ponovno otkrivajući veličinu Božjeg dara i dio odgovornosti koji ima svaki od nas kao stanovnik ovoga svijeta, građanin i tvorac budućnosti. A onda, treće, mir s drugim članom svoje obitelji, prijatelji, stranci,
siromahu, patniku. Odvažno i bez straha se susresti s njim i poslušati što mi ima za reći. Hvala ti, Sveti Oče, a nama ostaje moliti i vjerovati da mira bude u našim srcima, u našim obiteljima i u našoj domovini, ali ne u svijetu. Budimo od prvoga dana ove godine molitelji i djelovatelji u prilog mira. Neka uz Božju pomoć i zagovor Isusove Majke tamo.